Bok ljudi, pozdrav! Svi mi želimo vrijednost. Svi mi kao da se žurimo, borimo, utrkujemo, tko će imati veću vrijednost što prije. Mislim da je ovo naše današnje društvo napravilo tu neku kao imaginarnu utrku za vrijednošću. E sad ovako, znači, ovaj video nešto samo malo ću reći o tome svemu, kako je to povezano sa određenim životnim područjima, ali kasnije ću malo još više o tome govoriti. Jer to je jako kompleksna i složena tema i sve se oko toga vrti, vrijednost. Htio bih reći u ovom videu nekoliko stvari, znači, kada nešto radite, kada nešto želite, kada nešto ostvarujete, zapitajte se, da li je to stvarno vaša želja, da li to želite zbog sebe, ili se nekome nešto dokazujete. Mislite da će vam, dok nešto ostvarite, donijeti veću vrijednost u društvu. Tako je to sve napravljeno, konstruirano. Digni kredit, uzmi neki auto, kuću, stan, onda imaš veću vrijednost. Ili recimo, oženi se s nekime, budi u vezi s nekime, napravi djecu da udovoljiš roditeljima kako bi imao veću vrijednost. Ovako, znači, dobro je dok nešto radimo zbog sebe. Ako ja želim neki određeni automobil, ako ja njega kupim zbog sebe, to je dobro. Ako ja njega idem kupovati kako bi imao veću vrijednost u društvu, sada sam ja frajer, faca, imam novi automobil, on meni povisuje moju vrijednost. Ja ću biti sretan privremeno, ali ne dugotrajno. Biti ćemo sretni, dugotrajno, jedino ako radimo stvari zbog sebe. Jer svi smo to već vidjeli, kako na primjer naši roditelji uvijek imaju nešto novo. Uvijek neko novo očekivanje, zašto nisi ovo napravio, zašto nisi ono napravio, a zašto nisi ovo drugačije napravio, dok nešto uspijemo, zašto nisi drugačije? Ili dok nešto uspijemo, zašto ti je trebalo toliko vremena? Mislim da to ide od malena. Kako kao djeca nismo dobili to neku pohvalu ili odobrenje od roditelja što smo htjeli. I onda kasnije tražimo tu vrijednost negdje drugdje, izvana. Što ja sad trebam napraviti da ja imam vrijednost? To se znači odražava i na našu novčanu situaciju. Što imaš više novca, to si više vrijedniji. Aha, zanimljivo. A šta kada bi svi bili vrijedni jednako? Kada bi svi ljudi bili vrijedni jednako upravo sada, bez obzira na ono što imaju, bez obzira na ono što su ostvarili. Kada bi se svi probudili, kada bi vidjeli, pa svi smo jednako vrijedni. Onda bi taj sistem pao u vodu. Ali za sada taj sistem još funkcionira. I onda, znači, što više toga posjeduješ, što imaš više novaca, onda se to odražava i na naš ljubavni život. Aha, ako sam sam, onda imam malu vrijednost. Nitko me ne želi, nisam poželjan, imam malu vrijednost. Ja, znači, u ovom videu govorim, što inače govorim, pogled iz naše podsvijesti. Vi možda tako ne mislite, ali većina ljudi ima takva razmišljanja podsvjesno, a ne svjesno. Znači, ako sam s nekime u vezi, to onda imam veću vrijednost. Više vrijedim, netko me želi, to je kao dokaz za nešto. Zašto ne bi jednostavno stali i osvijestili tko smo mi zapravo, da smo Božja kreacija, da smo beskonačna duša, da smo svjetlost, da imamo beskonačnu vrijednost upravo sada, bez da išta radimo, bez da išta moramo imati ili posjedovati. Znači, tako se to odražava i na naš novac, i na našu ljubav, i na sve ostalo. Znači, kao pokušavamo se nekome nešto dokazivati, idemo vrijednost, šta ću imati na sebi, šta mi daje veću vrijednost. Kada izlazim van, kako da se obučem, u čemu imam veću vrijednost. Kada se družim s prijateljima, šta da napravim, šta da kažem. Znači, zaboravite to sve. U ovom videu bih htio samo reći da radite stvari zbog sebe. Jer se vi sa time dobro osjećate. Budite s onom osobom s kojom vi želite biti, a ne netko drugi. Ili ne zato jer ta osoba će vam dati vrijednost. Ta osoba je jako zgodna, lijepa, ili ima puno novaca, ili sad ta osoba će meni dati vrijednost. Može ona biti zgodna, lijepa i bogata, ali vi svejedno budete s njom ako vi to želite, ako je to želja vašeg srca. I spoznajte da ste vrijedni upravo sada. Kako ćete to spoznati? Ima puno načina, meditacija, razne tehnike, evo i teta iscjeljivanje može puno pomoći, naravno uvijek o tome govorim. Meni je to puno pomoglo,
da se oslobodim iz tih okova društva, uvjerenja društva, i da vidim da je vrijednost u meni upravo sada, da se ne moram nešto sad posebno mijenjati. Ljudi misle, joj, dok smršavim, onda ću imati veću vrijednost. Dok se proljepšam, dok, ne znam, moram se promijeniti kako bi imao vrijednost. Zašto? Toliko uvjeta. Naša vrijednost je upravo sada u nama, to je nešto beskonačno, upravo sada smo vrijedni, bez obzira da li smo sami ili u vezi, da li imamo puno novaca ili malo novaca, bez obzira kako izgledamo, vrijedni smo, vi ste vrijedni. Kada to spoznate, to je takva sloboda, više ne moram ništa raditi. Kada shvatite, više ne moram ništa raditi, kako bi povisio svoju vrijednost, onda možete jasno i čisto razmišljati šta zapravo želite raditi, šta je vaša strast, ljubav, koji je vaš poziv. Ljudi mi kažu, Leo, ja ne znam šta da radim, ne znam u kojem smjeru da krenem. Pa naravno, kad isprogramirali su nas da trebamo napraviti određene stvari jer je to tako normalno u društvu. Završi faks, školu, posao, oženi se, udaj se, imaj djecu, njih odgoj, kao to je, tako se treba živjeti i gotovo. Živite onako kako vi želite živjeti, a ne kako vam društvo govori. Oslobodite se od okova društva. Šta će meni netko drugi odlučivati moju vrijednost? Aha, sad će meni moj novac odlučivati moju vrijednost, da li sam sam ili sam u vezi, šta drugi misle o meni, da, to sam zaboravio. Šta drugi misle o nama, to odlučuje našu vrijednost. Da li nas roditelji pohvale ili se žale na nas, jesmo li dovoljno dobri da im budemo njihova savršena djeca, zaboravite to sve. Radite stvari zbog sebe, bit ćete vi sretniji, bit će vama lakše u životu, to je sloboda, to je onda možete disati. U buduće ću imati nekoliko sličnih videa o tome kako govorimo o toj vrijednosti, kako se sve vrti oko te vrijednosti, kako zapravo podsvjesno puno toga želimo napraviti jer mislimo da će to povisiti našu vrijednost. Evo, puno puta sam rekao već tu riječ, mislim da je kraj za ovaj video. Da, još imam samo jednu obavijest. Imam, ako ste vidjeli na mojem Facebook, na mojem statusu na Facebooku, još do srijede, znači do preksutra, do srijede, to je koji datum, samo sekunda, 27. svibanj. 27.5. imam akciju za teta tretmane 3+2 gratis. Ako uzmete paket od 3 tretmana, dobijete još 2 gratis tretmana. To je super akcija i jedan tretman je 35 eura ili 250 kuna. To je super akcija ako želite detaljno nešto proraditi. 5 tretmana je relativno puno. Da jednu temu proradimo, da prokopamo, da očistimo neke blokade, uvjerenja, negativne osjećaje što imate i da vas krene na nekom određenom području života. Da li je to zdravlje, da li je to sreća, mir, povezanost sa svojim unutarnjim ja ili nešto drugo, neke vanjske stvari, mogli bi reći, novac, ljubav, uspjeh, ali te vanjske stvari su isto povezane s onime unutra. Kako unutra, tako izvana, kako gore, tako dolje. E, to sam još htio reći. Uživajte me, ljudi, i vidimo se uskoro u drugim videima. I zapamtite, kada nešto radite, kada imate neki cilj, da li to radite da sebi povisite vrijednost u očima drugih, ili to radite zbog sebe, jer je to iskrena želja vašeg srca. Malo se samo propitajte. I to je to. Vidimo se. Pozdrav.